当に1個くれるんだよ。ああ、ええやつ。ビスワールセナルファイン。Učili zakone. Gospodine, zbog čega ovo? Ovo? Zašto mislite da su naši državni odvjetnici čuvari korupcije u Osječko-baranjskoj županiji? Vidi se po rezultatima koje ovo tijelo radi u borbi protiv korupcije. Znači, sve se vidi iz činjenica. A jeste li se vi obratili njima službenim putem? Jesam. I šta ste dobili kao odgovor? Svaki put su lagali su me kao da sam ja jako hrabar, da takvih ljudi više u Hrvatskoj koji su voljni govoriti o korupciji i dati dokaze. Molili su me da im predam dokaze, međutim oni više od 2 godine ne dolaze po svoje dokaze, a dokle ćemo upravo sad snimiti. Ovo je Šuškavac, vidimo markirani Fruit de Loom, koji je plaćen novcem Baranjskog vodovoda, odnosno Baranjski vodovod je svoja financijska sredstva prebacivao u jednu tvrtku iz Topolja, koja je kupovala Šuškavce za mladež HDZ-a grada Bjelog Manastira. Istraga je obustavljena u onog trenutka kada je otkriveno da je Baranjski vodovod platio dvodnevni boravak Vladimira Šeksa u hotelu Patriju u Belom Manastiru. Tako da, evo ga dokaz koji Županijsko državno odvjetništvo i sva ta odvjetništva odbijaju više od 2 godine preuzeti. Koje sve imate dokaze ste vi preodočili Županijskom državnom odvjetništvu u Osijeku ili u Belom Manastiru? Ja mogu raditi, biti šta hoću. Ako za koja sve djela? Ako ja se ogriješim u zakon, ja ću snositi posljedice za svoje ponašanje i nikad neće od njih bježati. Za klevetu i to. Tako. Pa gospođe, zašto ste vi tu? Zašto vi mislite da državno odvjetništvo ne radi svoj posao? Pa zato što dokazi upućuju na to da ne radi svoj posao. Zato što je država cijela korumpirana. Ako je država korumpirana, onda znači da neko ne radi svoj posao. A ko u tom slučaju ne radi svoj posao, nego onaj ko bi trebao kažnjavati korupciju.